Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru. Družimo se uz redovni serijal utorkom Bhagavad Gita. Danas počinjemo drugo poglavlje. Ovo je prvo predavanje drugog poglavlja. Naslov poglavlja je sažeti pregled sadržaja Gite i opet poglavlje počinje riječima Sanjaya, sekretara starog kralja Dhritarashtra. Zadnji put smo čitali o temeljnom sadržaju Bhagavad Gita i dvije glavne stvari koje sam istaknuo su da je u Bhagavad Giti duhovno znanje, univerzalno duhovno znanje koje je dostupno i drugim duhovnim tradicijama, ali i vrlo specifično znanje koje se bavi temom bhakti. Bhakti znači duhovnost koja se prakticira kroz devocijsku predanost i devotion ili devocija je riječ koja dolazi, pretpostavljam, od latinskog i nemamo baš nekakav adekvatan sinonim na hrvatskom, pa onda prevodimo zapravo kao bhakti kao život ljubavne predanosti prema Bogu. I poglavlje je završilo Arjuninim ukazivanjem na besmisao tog konflikta i na nevoljkost da sudjeluje. Rekli smo da je zapravo Arjuna doživio svojevrsni emocionalni slom i naveo argumente zbog kojih se ne želi boriti. Što je na neki način ulilo neku nadu starom kralju Dhritarashtri. I ovo poglavlje počinje ponovo riječima njegovog sekretara. Vidjevši Arjunu punog samilosti, potištena uma i očiju punih suza, Madhusudana Krishna izgovori ove riječi. Sanjaya oslovljava Krišnu imenom Madhusudana, što znači, Prabhupada će apostrofirati tu riječ kao značajnu u ovom komentaru, jer ukazuje na Krišnu kao, Krišna je sunce i predstavlja znanje, svjetlo i uklanja sve sumnje. Madhu je svojevrsni personificirani demon koji predstavlja sumnje. I iako se Dhritarashtra ponadao da možda Arjuninim nesudjelovanjem njegova strana ima veće šanse, njegov tajnik Sanjaya ukazuje na to da je Krišna zapravo onaj koji ubija sve sumnje i da će vrlo brzo otkloniti sve Arjunine sumnje. Važno je napomenuti da ovaj razgovor koji će uskoro početi traje u načelu oko 45 minuta. Ali kad čitamo Gitu i kada bismo čitali samo izvorne tekstove, to bi bilo oko 45 minuta. Međutim, budući da je Arjuna bio obrazovan u tom drevnom sustavu obrazovanja duhovnosti, njemu je bilo lako razumjeti iz direktnih izjava Krišne o čemu Krišna govori. Međutim, za prosječnog čitatelja danas koji nema to obrazovno zaleđe koje ima Arjuna je nemoguće razumjeti možda neke dijelove, ali baš razumjeti duboko značenje vrlo teško. Stoga veliki učitelji kroz povijest komentiraju izvorni tekst Bhagavad Gita u duhu upravo te duhovne naobrazbe koje Arjuna već imao, kako bismo mi danas također mogli razumjeti o čemu se radi. Ali za Dhritarashtru je bilo značajno ova riječ i da, reci. A je, postali su učitelji prije. Naime, izvorno znanje Veda postoji od postanka svijeta.
prema vedskoj astronomiji. Ivan je postavio pitanje da li su, ponavljam zato što ljudi koji slušaju preko Facebooka ne čuju tvoje pitanje, da li to znači da svi učitelji koji su se pojavljivali kasnije su se pojavljivali od Kurukšetre na ovamo, i sad ja odgovaram da ne, da cjelokupna kreacija egzistira kroz, možemo reći, kozmička godišnja doba. Zlatna doba ili buđenje sveg je Satya Yuga, onda je treta, dvapara i na kraju Kali Yuga. Kali Yuga je zima kreacije, možemo tako reći. I uvijek kada dođe do ponovnog ciklusa funkcioniranja svijeta, prvorođeno biće Brahma. I on je prvi guru, on je Adi guru. Adi Kava je Kavi, znači govornik, pjesnik, učitelj. Tako, Adi Kava je, se odnosi na Brahmu, što znači prvobitni učitelj. I onda od njega dalje ide učeničko nasljeđe, i Prabhupada ovdje na početku Bhagavad Gita navodi upravo učeničko nasljeđe od Brahme na ovamo. Znači, Krišna, Brahma, Narada. Tako ti ide učenički slijed. I onda negdje u jednom trenutku se pojavljuje Arjuna. Jer kroz njega se ponovo zapravo uspostavlja, odnosno Arjuna, pa zapravo Vyasa. Vyasadev koji je svjedok tog vremena i literarna inkarnacija Boga koji je zapisao Ved. Na taj način. S tim da u određenim povijesnim razdobljima istaknuti učitelji daju neke komentare za buduće generacije. Recimo, jedan od argumenata zašto nije bilo potrebe da se zapisuje vedsko znanje do tog vremena, zato što su ljudi bili šruta dara, znači kad bi čuli, zapamtili bi. I cjelokupni kulturološki ustroj društva je bio takav da je bio u skladu sa tim znanjem, stoga nije bilo potrebe za zapisivanjem, jer je fokus ljudi bio na duhovnosti, ne na materijalnoj egzistenciji. Naravno, povijest o kojoj govori vedska literatura se malo razlikuje od darwinovske povijesti u kojoj ono, nagađamo da je bilo ovako ili onako, pa sad postoji naravno opcija da si možemo izabrati što nam se više sviđa. Jer u biti postoji jedan vrlo, kako bih rekao, intenzivan dugogodišnji rad grupe znanstvenika koji su napisali nekoliko radova, uključujući i arheološke iskopine, naravno, pa čak i uključujući i ideju koju je Darwin postavio kao teoriju evolucije. Jer kad baš sam nedavno slušao emisiju gdje jedan znanstvenik objašnjava koja je razlika između teorije i znanstvene zakonitosti. Teorija je koncept, a znanstvena zakonitost je nepobitna činjenica, možemo tako reći. Stoga imamo neke, recimo, fizikalne, matematičke ili druge zakonitosti koje su neosporna činjenica kroz povijest. I neki veleumovi su pokopčali zakonitost koja stoji iza nekog poučka matematičkog ili fizikalnog, kao recimo Arhimedov zakon ili neki drugi. A postoji teorije. Tako, Darwinova teorija o evoluciji je koncept koji se dokazuje i koji je sklon promjenama. Pa pretpostavka, koncept znači to, pretpostavka. Znači ideja, teorija, dakle to je jedna od teorija. Međutim, vedska teorija je da se zapravo u svijetu događa devolucija, ne evolucija. Što to znači? To znači da živa bića dobijaju tijela u skladu sa svjesnošću, a ne razvijaju se iz materije u nekom aspektu. Što znači da istovremeno postoje sve životne vrste. Ne da su se neke razvile iz nekih, već da sve egzistiraju, jer je zapravo malo vjerojatno da se kroz milijune godina iz jednostaničnog organizma
razvio kompleksni sustav, to je fakat teorija koja je ono, science fiction, može se snimiti SF film na tu temu. Ali i upravo kroz pronalaženje postoji zapravo serijal knjiga Zabranjena arheologija koja govori o arheološkim iskopinama koje su arheolozi iskopali, ali koja nije uvrštena u mainstream teoriju evolucije jer toliko je nekonzistentna onom što postoji da bi sve moralo pretumbati se, pa onda lakše izgleda ok, ovo ćemo staviti na stranu, ovo su kao iznimke, ali zapravo te iznimke potvrđuju pravilo koje je opisano u Vedama, da se događa formiranje tijela u skladu sa svjesnošću živog bića. O tome ćemo slušati u drugom poglavlju, to nam je zapravo tema, iako se Krišna ne bavi evolucijom u tom smislu, ali se bavi u evolucijom svijesti ili devolucijom svijesti, kako živo biće zapravo, kako je tijelo skrojeno po uvjetovanom stanju postojanja živog bića, sukladno željama koje živo biće razvija. Dakle, Veda objašnjava da postoji 8 miliona i 400 tisuća vrsta oblika života, od toga je 400 tisuća vrsta ljudskih oblika, koji uključuju od homo sapiensa do super suvremenog čovjeka i različite kategorije ljudi u tom nekom kontekstu. I unutar svake te od 8 miliona i 400 tisuća vrsta postoji jako puno jedinki. Znači, postoje sisavci, vodena bića, jednostanični organizmi, ptice, reptili, gmazovi, sve to spada u te životne vrste. I one su upisane u Bhagavad Purani, jako detaljno. Ali Krišna će zapravo ovdje objasniti u drugom poglavlju na koji način, jer to je zapravo, sad ćemo slušati o tome, to je glavni kamen spoticanja za Arjunu. Zašto je doživio emocionalni slom? Jer je promatrao situaciju, svoju životnu situaciju, isključivo iz perspektive materijalne percepcije života. Iz toga nije vidio potpunu sliku, nego je vidio samo jedan fragment slike. Ali evo, tom temom ću se baviti. Materijalna samilost, jadikovanje i suze, znaci su nepoznavanja pravog jastva, piše Prabhupada. To je prva rečenica. Iako su Arjunini argumenti jako kvalitetni i uključuju puno širu viziju od neke sebične koju je imao Duryodhana, ali u isto vrijeme Prabhupada piše upravo iz perspektive Krišninog pogleda na život i svijet. Dakle, materijalna samilost, jadikovanje i suze znaci su nepoznavanja pravog jastva. Onaj tko je dostigao samospoznaju, samilostan je prema vječnoj duši. U ovom je tekstu značena riječ Madhu Sudana. Gospodin Krišna je ubio demona Madhua, pa Arjuna sada htio da Krišna ubije demona pogrešnog razumijevanja, koji ga je napao u obavljanju njegove dužnosti. Nitko ne zna prema čemu treba pokazati samilost. Samilost prema odjeći davljenika je nerazumna. Čovjek koji je pao u ocean neznanja ne može biti spašen jednostavno spašavanjem njegove vanjske odjeće, odnosno gruba materijalnog tijela. Onaj tko to ne zna i jadikuje za vanjskom odjećom naziva se šudra, odnosno onaj tko nepotrebno jadikuje. Arjuna je bio kšatrija i od njega se nije očekivalo takvo ponašanje. Gospodin Krišna može odagnati žalost čovjeka koji nema znanje i zato je izgovorio Bhagavad Gitu. Ovo nas poglavlje poučava samospoznaje i kroz analitičku studiju materijalnog tijela i duhovne duše, kao što objašnjava vrhovni autoritet gospodin Šri Krišna. Takva je spoznaja moguća kada osoba djeluje bez vezanosti za plodonosne rezultate utemeljena u nepojmljivu shvaćanju pravog jastva. U ovom komentaru Prabhupada zapravo ističe suštinski temeljni aspekt duhovnosti bez kojeg ne možemo razumjeti duboku ideju i duboki koncept bhakti teologije i filozofije. I ukazuje zapravo na poantu da bez jasnog filozofskog razumijevanja
duhovnost također postaje sentiment koji nema zapravo stvarnu supstancu. Stoga postoji prekrasna sintagma koju je Prabhupad kreirao, da filozofija bez religije ili bez teologije je suhoparna spekulacija, dok religija bez filozofije je sentiment. I može biti lijep sentiment, ali nažalost ne može osloboditi živo biće od uvjetovanosti materijalnom koncepcijom života. I stoga je jedan od naslova ovog poglavlja je Gyana Yoga također, iako je zadnjih 6 poglavlja spada u taj kontekst Gyana Yoga, jer se ili Atma Gyana, možemo tako reći, jer se u ovom poglavlju jako, jako detaljno analizira pojam duše, točnije pojam živog bića, što živo biće stvarno jest. I tom temom ćemo se baviti, ali još ću pročitati par tekstova pa ćemo onda malo dublje ući u tu temu. Središnja božanska osoba reče: drage moje Arjuna, kako su te obuzele te nečistoće? One ne priliče čovjeku koji poznaje vrijednost života i ne vode k višim planetima, već k nečasti. I ovdje Prabhupada daje jako važan i prilično dug komentar u kojem ukazuje upravo na važnost spoznaje duhovnog znanja. Krišna i svevišnja božanska osoba istovjetni su. Stoga se gospodin Krišna u čitavoj Bhagavad Giti oslovljava kao Bhagavan. Bhagavan je krajni vid apsolutne istine. Apsolutna istina spoznaje se u tri aspekta razumijevanja. Kao Brahman, odnosno neosobni, sve prožimajući duhovni aspekt, kojeg možemo nazvati također kozmička inteligencija ili univerzalna istina. Što znači da aspekti te apsolutne univerzalne istine su prisutni u svakom dijelu svijeta, u djelovanjima i nastojanjima svih živih bića. Često dajem taj primjer. Da bilo gdje u svijetu, ako netko djeluje na razini požrtvovnosti ili da je spreman žrtvovati svoj komfor, svoj interes, pa čak i vlastiti život da bi spasio nekog drugog, svi ćemo to prepoznati kao nevjerojatan cilj požrtvovnosti i samilosti, zar ne? I bi dirnuti tim. Gdje god da se u svijetu dogodi situacija da je netko riskirao svoj život da bi spasio nekog drugog, svi ćemo to prepoznati kao nevjerojatan čin nesebičnosti, zar ne? Bez obzira koja kultura, koja religija, koji kontinent, koja boja kože, dakle, taj univerzalni princip će svud biti tako prepoznat. Jer je to aspekt univerzalne apsolutne istine. Zatim dalje, sljedeći aspekt te apsolutne istine koja se spoznaje u tri aspekta je paramatma ili lokalizirani aspekt svevišnje božanske osobe u srcu svih živih bića, i o njemu će biti diskusije negdje malo kasnije u drugom poglavlju i posebno u 13. poglavlju, gdje se opisuje polje djelovanja i poznavatelj polja djelovanja, i objašnjava se da postoje dva poznavatelja. Jedan je atma, živo biće, drugi je paramatma. I bez tog razumijevanja je zapravo jako teško dobiti razumijevanje bilo kakve logičnosti u ovom svijetu. Jer se postavlja pitanje na koji način, po kojim kriterijima funkcionira koncept sreće i nesreće u životu individualnog živog bića. Znači, imamo u istoj obitelji možda čak i jednojajčani blizanci koji mogu imati skroz različite sudbine. Zašto je netko prošao kroz iskustva boli i patnje, a nekom jednostavno cvatu ruže? Koja je logika? Samo u konceptu da je neko sposobniji, a drugi manje sposoban, ne drži vodu. I pojam razumijevanja nad duše, odnosno prisutnosti božanskog aspekta u srcu svakog živog bića, objašnjava. Jer u konačnici nad duša daje sjećanje, znanje i zaborav, i nad duša je princip koji prepoznajemo kroz u svom vlastitom životu kao inspiracija, nadahnuće, šesto čulo, ja sam rekao intuicija, zatim dušegriži, odnosno savjest,
To su sve očitovanja na duše u našem životu. Nekad se sjetimo nečeg, sjetio sam se nečeg, ili dobijemo inspiraciju za nešto i to najčešće pripisamo sebi. Ali vi koji ste bili na prošlom serijalu znate da smo čitali u 17. i 18. poglavlju da postoji 5 čimbenika koji stoji za svakog dijela koje nastane. I među tih 5 čimbenika mi smo samo jedan. Znači 1/5 zasluge ide nama, a 4/5 ide Bogu. U više aspekata. Jer resursi, znači sve počinje od ideje, ali čak ni ideja nije naša kreacija. Kad promatramo kako funkcioniraju životinje i inteligencija životinja, zapravo možemo reći da životinje djeluju uvijek isključivo po instinktima. Ali ti instinkti su, kako bih to rekao, dolaze direktno od naduše srca svakog živog bića. Spomenuo sam da postoji fantastična knjiga koju su mađarski znanstvenici, koji su ujedno i praktikanti bhakti joge, dakle imaju i formalno obrazovanje, doktorsko obrazovanje u različitim disciplinama, ali su i praktikanti bhakti joge, napisali su knjigu Nature's IQ, gdje opisuju kako funkcionira zapravo priroda i na koji način živa bića u prirodi djeluju. Čovjek ima tijelo u kojem je dostupna najviša razina probuđene svjesnosti, i stoga čovjek ima odgovornost za svaki svoj postupak, dok u životinjskom svijetu životinja nije odgovorna za svoj postupak. Jer su tijela životinje prekrivena i djeluju isključivo po uputama nad duše. Na koji način? Živo biće, djelujući u ovom svijetu, razvija određena uvjerenja i određene sklonosti i želje i sukladno tome dobiva novo tijelo. I kada je to tijelo životinjskog oblika, a životinjsko tijelo je rezultat zapravo sklonosti koje nažalost nisu ljudske, jer glavna svrha ljudskog postojanja bi trebala biti duhovno uzdizanje i plemenito djelovanje, a nerijetko mi djelujemo zapravo gore nego životinje, zar ne? Okrutno, mučiteljski, zlostavljački jedni prema drugima, dakle to radi se o užasno gruboj zlouporabi neovisne slobodne volje koja ne priliči ljudskom biću. Znači ovdje Krišna je toliko radikalan da svom bliskom prijatelju kaže: ovo ne priliči ljudsko, ovo tvoje stavovi koji su čak prilično uzvišeni ne priliče ljudskom biću, odnosno uzvišenom ljudskom biću, jer Krišna ukazuje na Arjunino uzvišeno porijeklo. Dakle, on je rođen u zajednici kšatrija, znači to je visoko rangiran društveni sloj koji je namijenjen, čija zapravo glavna uloga u svijetu je osiguravanje harmonije među živim bićima, dakle upravljački sustav. I od takvih ljudi se očekuju da budu sveti kraljevi, dakle kraljevi svetog karaktera, lišeni sebičnosti. I za njih ne priliči da jadikuju u neznanju. Za šudra je to ok, ali za kšatrije to nije ok. A što onda reći za način života kakav nerijetko mi demonstriramo u životu, da kad ljudi djeluju na užasno brutalan način i zlostavljaju jedni druge, zlostavljaju druga živa bića. Dakle, to je potpuna zlouporaba ljudskog oblika života i takva zlouporaba stvara uvjerenja koja nas degradiraju u životinski oblik života. Ako želiš biti ubojica, ok, evo, budi tigar, lav i ubijaj. I za to nećeš dobiti karmičke posljedice. Budi pauk, ubojica, budi, ovisi koja vrsta tijela, ali postoje nebrojene vrste tijela koje su namijenjene tom. I u takvom tijelu nema reakcija. Ali u ljudskom obliku života biti ubojica, zlostavljač, ne može proći bez reakcije. I sad, neka od reakcija su da ako netko kao nasilnik bude uhvaćen, odguli zatvorsku kaznu, ali to je manji problem. Već je problem da ako se ne promijeni mentalitet, mi zapravo bivamo teleportirani u drugo tijelo, u životinsko tijelo, gdje nam je dozvoljena brutalnost, ali u određenom okviru, koji je strogo kontroliran zakonima prirode. I tu nema prevelike slobodne volje.
odnosno može biti, ali je jako, jako, jako mala u odnosu na ljudski oblik života, reci. Da, u strogo kontroliranim uvjetima. Što znači da lavovi ne žive u gradovima, u selima, lavovi žive u šumama i strogo kontrolirani uvjeti su prehrambeni lanac koji savršeno funkcionira. Priroda savršeno izaranžira da je neko živo biće hrana nekom drugom živom biću i cjelokupni sustav tako funkcionira. Ali to su kontrolirani uvjeti, dakle, to je unutar kategorija koje moraju proći ta iskustva. Dakle, i tijelo antilope je isto tijelo koje nije baš poželjno u odnosu na ljudski oblik života, jer antilopa živi pasući travu i strahujući od lava ili tigra ili leoparda. I to je njen svijet. I stvara potomstvo i pokušava othraniti to potomstvo i nakon nekog vremena postane pljen. To je tako. Ili čak i ako doživi prirodnu smrt, možemo to tako reći, to je isto karma koju je živo biće steklo svojim djelovanjem u ovom svijetu. Tako ti strogi karmički zakoni su vrlo kompleksni, ali ono što je fokus ovdje je da životinje i druga živa bića djeluju isključivo jedino pod upravom nad duše. Dakle, tog lokaliziranog aspekta apsolutne istine. I treći aspekt apsolutne istine je Bhagavan, jer Prabhupad spominje ovdje Krišna, je svevišnja božanska osoba, Svajam Bhagavan, što znači onaj koji posjeduje sva obilja u potpunosti, što znači da iza cjelokupne kreacije postoji božansko biće, božanska osoba. I to je najteže zapravo zapojmiti. I koliko god postoji kompleksnih sustava religije, teologije, ali pojmiti tko i što je Bog je jako teško. Bog se spominje u različitim duhovnim tradicijama, ali pojmiti što je Bog je izuzetno teško. Jer, nažalost, uvjetovani smo tim antropomorfističkim pristupom i duhovnosti, što znači da kroz vlastito iskustvo pokušavamo percipirati duhovno, što je zapravo jako teško. Odnosno, u konačnici nemoguće. Jer jedan aspekt duhovnosti je činitija, odnosno nesvatljivo, što znači da je nesvatljivo materijalnom logikom ili logikom iskustava koje mi imamo. Međutim, postoji kompleksan sustav naobrazbe koji se sastoji od tri aspekta. Prvi se naziva sambandha gyana ili znanje o razlici između duhovnog i materijalnog. Što uključuje da spoznamo sebe kao duhovno biće, i to je drugo poglavlje Bhagavad Gita, da spoznamo da postoji apsolutna istina u ta tri aspekta koja sam upravo opisao, dakle, univerzalna božanska prisutnost kao božansko svjetlo ili božanska inteligencija ili sveukupna apsolutna istina, zatim lokalizirani aspekt kao nadduša i božanska osoba koja je persona, duhovna persona. Dakle, to je prvi aspekt. Sambandha gyana uključuje to, spoznaju sebe kao duhovnog bića koje je vječno djelić Boga. Zatim drugi aspekt se naziva abideja ili poznavanje metodologije kojom se spoznaje Bog i metodologije s kojom se živi odnos s Bogom. I treća razina prajođana gyana. A prajođana znači također i krajnja potreba živog bića, je dostići čistu ljubav prema Bogu i živjeti tu čistu ljubav prema Bogu. To su tri aspekta znanja. Duhovnost bez razumijevanja tog je nažalost nepotpuna i najčešće ne donosi rezultat. Naravno da toj spoznaji možemo prići sistematski i ubrzati cijeli proces, ali tom cijelom procesu možemo pristupiti i intuitivno, možemo to tako reći. Što to znači? To znači da to znanje i ta iskustva su već u nama, jer smo mi duhovno biće koje je vječno djelić Boga i stoga mi otkrivamo nešto što smo zaboravili, jer u biti, u dodiru s materijom, naša izvorna duhovna priroda postaje prekrivena.
omotačima tijela koji se sastoje od pet grubih elemenata, zemlja, voda, vatra, zrak, eter i tri suptilna, um, inteligencija, ego. Dakle, to su prekrivači izvorne svjesnosti živog bića. I zbog tih prekrivača mi nismo svjesni ovog znanja i ove duhovne prirode. Stoga, kada osoba na neki način pozitivnim odlukama u životu i intuitivnim slijeđenjem na duše živi određene principe, satve ili vrline, ona intuitivno spoznaje ovo. I nerijetko možemo sresti ljude koji formalno ne prakticiraju nikakvu duhovnost, ali žive principe duhovnosti, pa čak i neke principe bhakti. Neke elementarne principe bhakti. I isto tako možemo naći ljude koji formalno prakticiraju nešto jako ozbiljno, uključujući put bhakti, a da su zapravo uskraćeni za neke spoznaje iskustva. Jer odlike materne prirode i prekrivači gune materne prirode i prekrivači koji se formiraju kroz te odlike materne prirode, neznanje, strast i vrlinu, prekrivaju našu svjesnost dok god ne dostignemo potpuno duhovnu razinu svjesnosti. Ovo intuitivno je rijeđe i sporije, dok sistematski pristup njegovanju duhovnog znanja može taj cijeli proces ubrzati. To je, možemo reći, razlika. Ali o tome ćemo pričati kroz razne teme. Dakle, poznavatelji apsolutne istine spoznaju apsolutnu istinu u tri istovjetna aspekta, opisana kao Brahman, Paramatma i Bhagavan. Ta tri božanska aspekta mogu se objasniti na primjeru sunca, koje također ima tri različita aspekta. Sunčeva svjetlost, sunčevu površinu i sunčev planet. Onaj tko proučava samo sunčevu svjetlost je početnik. Onaj tko shvaća sunčevu površinu je napredniji, a onaj tko može otići na sunce je najnapredniji. Prava daje tu analogiju. Jer dobiva direktno iskustvo. Obični studenti koji su zadovoljni s razumijevanjem same sunčeve svjetlosti, njena prožimanja svega i blještavog sjaja njezine neosobne prirode, mogu se usporediti s onima koji spoznaju samo Brahman, neosobni aspekt apsolutne istine. Student koji je dalje napredovao može spoznati sunčevu površinu koja se uspoređuje sa znanjem o paramatmi, lokaliziranom aspektu apsolutne istine. Student koji može ući u srce sunca uspoređuje se s onima koji su spoznali osobni vid vrhovne apsolutne istine. Prema tome, bhakta, to je transcendentalist, koji spoznaje Bhagavana, osobni vid apsolutne istine, vrhunski je transcendentalist. Iako svi studenti koji proučavaju apsolutnu istinu proučavaju isti predmet, sunčevu svjetlost, sunčevu površinu i unutarnja zbivanja na suncu, ne mogu se... Iako proučavaju isti predmet, sunčeva svjetlost, sunčeva površina i unutarnja zbivanja na suncu ne mogu se odvojiti jedno od drugog. Ali student koji proučava različite aspekte, odnosno studenti koji proučavaju različite aspekte ne pripadaju istoj kategoriji. Dakle, Prabhupada daje analogiju da načelno ta tri aspekta apsolutne istine su neodvojiva, ali ako se bavimo samo jednim, ne stječemo zapravo potpunu spoznaju. To je cijela poanta. Izvoli. Se bavimo Bhagavanom ili sunčem? Kako? Ti si sad rekao, ako se bavimo samo svjetlim, ne stečemo potpuno spoznaju, ali Prabhupada u Bhagavad Giti objašnjava ko dostigne svevišnju božansku osobu, automatski dobiva i razumije benefite impersonalnog i petnog. To je istina, hvala ti što si pojasnio. Dakle, Prabhupada daje drugu analogiju, ako postoje različite novčanice dolara, 1 dolar, 5 dolara, koliko, 10, 20, ili postoje 50, ne znam. Ovi. I 100. I onda Prabhupad kaže, u novčanici od 100 su sadržene i ove, prethodne. Ali u prethodnima nije sadržena od 100. Ta ista analogija je i u ovom kontekstu. Dakle, spoznajemo Bhagavana, to je Igorova poanta, spoznajemo i ova druga dva inferiorna aspekta. Međutim, spoznavanjem inferiornih aspekata
ne znači nužno da smo spoznali Bhagavan. I u 9. poglavlju će biti jasnije malo opisano i zapravo već od 7. što znači ta spoznaja Bhagavana. Ali kroz cijelu Gitu se Krišna bavi tom temom. Zapravo Krišna podučava Arjunu kako najprije treba pobijediti sumnje koje nastaju iz neznanja i onda objašnjava evolutivni proces uzdizanja svjesnosti do razine kada osoba živi u punini bhakti, odnosno ljubavnu predanost Bogu, jer ta bhakti znači da je svjestan aktivan odnos s Bogom. Svjestan i aktivan odnos. Sanskritsku riječ Bhagavan objasnije veliki autoritet Parašaramuni, otac Vjasadeve. Svevišnja osoba koja posjede svo bogatstvo, svu snagu, svu slavu, svu ljepotu, svo znanje i svu moć odricanja naziva se Bhagavan. Ima mnogo osoba koje su vrlo bogate, vrlo moćne, vrlo lijepe, vrlo slavne, vrlo učene, s velikom moći odricanja, ali nitko ne može tvrditi da u cijelosti, u potpunosti posjede svo bogatstvo, svu snagu itd. To može tvrditi samo Bog, Krišna, jer je svevišnja božanska osoba. Nijedno živo biće, pa čak ni Brahma, prvorođeno živo biće, Shiva ili Narayan, ne mogu posjedovati sve obilje u potpunosti kao Krišna. Stoga je sam Brahma, u Brahma Samiti, zaključuje da je gospodin Krišna svevišnja božanska osoba. Nitko mu nije ravan, niti itko viši od njega. On je prvobitni gospodin, odnosno Bhagavan, poznat kao Govinda i vrhovni uzrok svih uzroka. Ishvara Parama Krishna, Sat Chit Ananda Vigraha. Dakle, vrhovni upravitelj i izvor sveg što postoji je Bog koji se očituje kao Sat Chit Ananda. Dakle, vječan je, pun je znanja i pun sveg obilja. I u biti živo biće kategorijski, možemo reći, istovjetno Bogu. Dakle, nije kvantitativno isto, ali je kvalitativno isto. Izvorno živo biće, dakle svako od nas. Međutim, problem nastane kada se živo biće utjelovljeno u tijelu sačinjenom od 5 elemenata grube materije i 3 elementa suptilne materije poistovjeti s tim tijelom i zaboravi svoju izvornu duhovnu prirodu. To je problem. Iz toga je duhovno znanje namijenjeno oživljavanju naše izvorne duhovne prirode. To je cijela poanta. I početak toga je da shvatimo razliku između duhovnog i materijalnog. I onda dalje, koje su to zapravo, koji su to metodološki aspekti duhovnih praksi koji nas dovode na razinu svijesti da smo postojano u duhovnoj svjesnosti. Da. Šta bi značilo metodološki aspekt? To znači različite primjene joge. Metodologija ti je, kako bih rekao, sustav. Sustav, recimo kad kreneš u školu, ti ne dođeš u školu i učitelj ili učiteljica onako bez veze nešto ti priča. Nego postoji cjelokupna metodologija što ti u prvom razredu moraš apsolvirati, što u drugom, što u trećem, što u četvrtom, petom itd. I postoji metodološki pristup. I oni koji podučavaju u sklopu svog obrazovanja kao učitelji, moraju proći i pedagogiju i metodiku. To su dva važna predmeta. Pedagogija su pedagoški principi kroz koje različite tehnike ti podučavaš, a metodologija je kako pripremiti određeno područje znanja koje učenik mora apsolvirati, kako ga pripremiti, kako ga prezentirati i kako ga evoluirati, odnosno procijeniti da li je učenik apsolvirao to znanje. Recimo, kako se uči pisati? Prvo se uči abeceda, onda imaš onu bilježnicu i svako slovo pišeš prvo štampano, pa pisano cijelu stranicu. To je metodologija kako učiš pisati, recimo. Jedna od metodoloških grana. To je ono banalno, ali bilo koje, kompleksne znanje isto tako, i evo, Robert se bavi podučavanjem, pa nam može to potvrditi da mora postojati nekako okvir unutar kojeg ti pripremaš. Pa, to ja držim neka
predavanja koja su više stručna, ali opet moraš metodološki razraditi temu i onda složiti taj neki redosljed. Da. Ako ne možeš sad samo lupiti nešto s početka i nešto s kraja. E, upravo to. Ista priča kao je i ovo. Bhagavad-gitu čitamo od prvog poglavlja. Čitamo od početka i metodologija je jedan govori, drugi slušaju, a onaj koji govori je prije tog slušao i naučio. I onda sistemski zapravo objašnjava dio po dio kako bi mogli razumjeti o čemu se radi. Tako, ja koristim primjere, recimo primjer koji sam dao iz životinskog svijeta i tako dalje, on nije opisan tu, ali on adekvatno služi objašnjenju određene poante. Tako da na taj način to funkcionira. Ok. Dalje Prabhupada piše. Ima mnogo osoba koje posjeduju odlike Bhagavana, ali Bog, u ovom kontekstu Krišna znači je zapravo ime kojim se oslavljava Bog i znači onaj koji privlači sva živa bića. To je etimološko značenje te riječi. Krišna je vrhovni jer ga nitko ne može nadmašiti. On je vrhovna osoba, a njegovo je tijelo vječno, puno znanja i blaženstva. On je prvobitni gospodin, Govinda i uzrok svih uzroka. Brahma Samhita 5.1, peto poglavlje, prvi tekst. U Bhagavatamu postoji popis brojnih inkarnacija Svevišnje božanske osobe, ali Krišna je opisan kao izvorna božanska osoba od koje potječu brojne inkarnacije i božanske osobe. I sad Prabhupada citira Bhagavatam, prvo pjevanje, treće poglavlje, 28. tekst, etačam se kala pumsa i tako dalje. Sve ovdje navedene inkarnacije predstavljaju potpune ekspanzije ili ekspanzije potpunih ekspanzija vrhovnog Boga, ali Krišna je sama svevišnja božanska osoba. Prema tome, Krišna je izvorna svevišnja božanska osoba, apsolutna istina, izvor na duša i izvor na duše i neosobnog Brahmana. U nazočnosti svevišnje božanske osobe, Arđunino je jadikovanje nad rođacima neumjesno. I zato je Krišna izrazio svoje čuđenje riječu kutah, otkud. Takve se nečistoće nikada ne očekuju od osobe koja pripada civiliziranim ljudima poznatim kao rici. Riječ arijac odnosi se na osobu koja poznaje vrijednost života i čija se civilizacija temelji na duhovnoj spoznaji. Dakle, Hitler je skroz krivo prisvojio taj pojam iz Veda i izokrenuo ga na umjetan način, da etiketiranjem neke nacije, a mi smo sada rici, zato što smo fizički preuzeli moć nad, i kontrolu nad drugim ljudima. Ne, ovdje je rečeno tko je arijac. Arijac je osoba koja ima duhovno znanje i koja živi na najvišoj razini civilizacijskih vrijednosti i koja poznaje vrijednost života i dakle temelji se na duhovnoj spoznaji. Osobe vođene materijalnim shvaćanjem života ne znaju da je cilj života spoznaje apsolutne istine, Višnua ili Bhagavana. Općenjene vanjskim obilježjima materijalnog svijeta ne znaju što je oslobođenje. Osobe koje nemaju znanje o oslobođenju od materijalnog ropstva nazivaju se ne-aricima. Premda je Arjuna bio kšatrija, odstupio je od svojih propisanih dužnosti, odbijajući boriti se. Opisano je da takvo kukavičko djelo ne dolikuje aricima. Takvo odstupanje od dužnosti ne pomaže osobi da napreduje u duhovnom životu, niti joj pruža priliku da postane slavna u ovom svijetu. Gospodin Krišna nije odobrio Arjuninu tobožnju samilost prema vlastitim rođacima. I sad ćemo vidjeti zašto. Opritin sine, prepuštaj se toj degradirajućoj nemoći koja ti ne priliči. Ostavi takvu bijednu slabost srca i ustani o pokoritelju neprijatelja. Dakle, jadikovanje nad vlastitom sudbinom je rezultat neznanja. Znači, svaki put kad se nađemo u situaciji da jadikujemo nad svojom sudbinom, to znači da smo prekriveni neznanjem. Što nije lako kad nam se događaju situacije koje su bolne,
i kad nam se događa gubitak nečeg za što smo vezani. Ali u konačnici i osjećaj boli zbog gubitka i osjećaj boli zbog povrijeđenosti, uvrijeđenosti i fizičke i mentalne povrijeđenosti i uvrijeđenosti i osjećaj gubitka su također rezultati neznanja. Jer osoba koja ima znanje, ona shvaća ono što će Krišna vrlo brzo reći Arjuni, da nestalno pojavljivanje sreće i nesreće je poput izmjene godišnjih doba. I mudra osoba to savršeno dobro razumije i nije uznemirena tim promjenama. Dakle, očekivati da neće biti takvih promjena je rezultat neznanja. Što znači da ne razumijemo kako funkcionira priroda, kako smo mi došli uopće u tu prirodu i zbog toga jadikujemo, zbog toga žudimo, jadikujemo i tako dalje, a sve su to zapravo simptomi neznanja. Koji su okej za šudru, kao što kaže Krišna, dakle četveroopasnu osobu koja jednostavno nije postavila sebi kao glavni cilj dostizanje duhovnog znanja, ali za Arjunu koja treba biti lider zapravo društva, ne samo koja si je postavila te ciljeve, već je lider koji vodi ljude na tom putu i osigurava kako bih to rekao, ravnotežu materijalnog i duhovnog, kako bi ljudi mogli duhovno napredovati, i od takve osobe se ne očekuje takvo jadikovanje. Iz toga Krišna ukaže, ej, što je tebi? Tvoj kapacitet i cijelo tvoje zaleđe su na razini da ti sebi ovakve stvari ne možeš, ovakav luksus ti sebi ne možeš dopustiti. To je zapravo poanta. Arjuna je oslovljen kao sin Prite, sestra Krišna, oca Vasudeva, to znači da je bio u krvnom srodstvu s Krišnom. A ako sin Kšatri odbije boriti se, Kšatri je samo po imenu. Kao što je sin Brahmane koji djeluje bezbožno, Brahmana samo po imenu. Takvi su Kšatri i Brahmane nedostojni sinovi svojih očeva. Krišna nije htio da Arjuna postane nedostojan sin Kšatrije. Arjuna je bio najbliski prijatelj Krišne koji je osobno upravljao njegovim bojnim kolima, ali kada bi Arjuna, unatoč svemu tome, napustio bitku, počinio bi nečasno djelo. Krišna je zato rekao Arjuni da mu takav stav ne priliči. Arjuna je mogao reći da napušta bitku zbog svog velikodušnog stava prema poštovanom Bhishmi i svojim rođacima, ali Krišna je smatrao takvu velikodušnost običnom slabošću srca, koja je rezultat neznanja. E naravno, sad kad čujemo ovakve izjave i onda kad se ovakve izjave primjenjuju u fanatičnom pristupu životu i svijetu i ljudima i opravdavaju ovakvim izjavama, tu postoji problem. Zato je važno da duhovnost proučavamo kompleksno, ne parcijalno i vadimo iz konteksta izjave kojima opravdavamo svoje postupke. Jer mnogi ljudi danas u ime religije također sudjeluju u ratovima koji su totalno besmisleni i koji nemaju ovu podlogu koju ima bitka na Kurukšetri i Arjunino sudjelovanje u ratu. Dakle, potpuno neopravdani ratovi, ali u ime Boga, u ime religije i tako dalje. I u tom smislu, naravno, postoje veliki ratovi i postoje mali ratovi gdje mi ratujemo jedni protiv drugih na različitim razinama, na razinama ljubomore, zavisti, ljutnje, mržnje i tako dalje. I svi nalazimo opravdanje za to. I izracionaliziramo se zašto je baš bilo nužno da tako djelujemo u određenoj situaciji. Ali kad uzmemo cjelokupno u duhovno učenje, onda možemo vidjeti da ako osoba nije u potpunosti vladala svojim umom i svojim osjetilima, onda bilo kakvo pozivanje na religiju u svom djelovanju je potpuno ne da je nedopustivo, nego je zapravo potpuna zlouporaba duhovnih učenja. I u tom smislu je ovo jako važno za razumjeti. Stoga se osobe poput Arjune trebaju pod Krišnim neposrednim vodstvom odreći takve velikodušnosti ili tobožnjeg nenasilja. Sad će biti objašnjeno zašto je to tako. Jer ranije smo objasnili cijeli kontekst. Dakle, nije Arjuna kreirao ovaj rat. On je prisiljen na rat i u konačnici Krišna sad želi taj rat. Ne želi ga Arjuna.
Krišna je 20 godina davao priliku Duryodhani da se promijeni. Dakle, 20 godina je imao priliku da uvidi koliko je destruktivno njegovo ponašanje, koliko je besmisleno njegovo ponašanje. Imao je primjere velikih ljudi oko sebe koje je mogao vidjeti, dakle suvremenike, međutim njegova sebičnost i arogancija su bili bez premca i doveli su do situacije u kojoj je Krišna i direktno i u svom obliku vječnog vremena jednostavno doveo sve te ljude na mjesto gdje trebaju stradati, gdje trebaju napustiti tijela, jer ne ispunjavaju svrhu tih tijela u kojima se nalaze. I Arjuna je trebao biti instrument Krišine volje. I Arjuna se sad želi povući, jer gleda materijalnim očima na to. Aha, ovdje je moj djed, ovdje je moj učitelj, moj prijatelj. Ali svi ti ljudi su svojim slobodnim izborima zapravo zloupotrijebili ljudski oblik života u izvrsnom smislu i poziciju koja im je data, i stoga su morali biti odgovorni za to. I nagomilala se tolika količina krivih odluka da je u jednom trenutku to trebalo zaustaviti. I jedina osoba koja to može zaustaviti je Bog. I Bog ima svoje instrumente. I u ta davna vremena i u današnje vremena. S tim da je Arjuna svjesni instrument, dakle Arjuna je čuo znanje i svjesno odlučio biti instrument, dok najčešće u današnje vrijeme instrumenti karme jednih drugih su nesvjesni. Jednostavno su griješnim djelovanjem tolikom eskalacijom ega zapravo došli u poziciju da djeluju kao nasilnici, onda kao instrumenti nečije karme, ali i kao instrumenti vlastite karme, koja je užasno pogubna, ali ti ljudi nisu svjesni tog još uvijek, da to tako funkcionira. Arjuna reče, o ubojico neprijatelja, o ubojico Madhua, kako se u bitci mogu strelama suprotstaviti ljudima kao što su Bhishma, Drona, vrijednim obožavanja? Bolje bi bilo živjeti u ovom svijetu od prošnje, nego živjeti pod cijenu života velikih duša koji su moji učitelji. Premda žele svjetovne dobrobiti, one su pretpostavljeni. Ako budu ubijeni, sve što uživamo biti će okaljano krvlju. To su Arjunini argumenti. Ne znam što je bolje, pobijediti ili biti pobjeđen. Ako ubijemo Dhritarashtrine sinove, ne bismo trebali mariti za život. Ipak, oni sada stoje pred nama na bojnom polju. Ne znam više što je moja dužnost. Zbog bijedne sam slabosti srca izgubio svu pribranost. U tom stanju molim te da mi kažeš što je najbolje za mene. Sada sam tvoj učenik i duša predana tebi, molim te pouči me. I sad ovo je ključni moment u Bhagavad Giti. Ovdje se mijenja odnos između Arjuna i Krišne. Do tad su oni prijatelji, super prijatelji. Međutim, Arjuna ovdje kaže, šišja ste, sada postajem tvoj učenik. Dakle, ja sam više nemam sposobnost razriješiti ovu dilemu, životnu dilemu, i želim postati tvoj učenik. Jer je toliko zahtjevna situacija da treba trenutno djelovati, a Arjuna nema sposobnost više pravilnog rezoniranja. I od ovog trenutka se mijenja njihov odnos i Krišna postaje guru. Krišna počinje djelovati kao guru. Dakle, prestaju djelovati na razini, di si Ivane, kaj ima. Već počinju djelovati na razini da Arjuna, i kad on kaže šišja ste, tvoj sam učenik, on zna što to znači i on se stavlja u poziciju onog ko će biti sada vođen. Dakle, on daje zapravo Krišni, ovlašćuje Krišnu da ga vodi. I u duhovnom nastanju taj princip gurua ili učitelja je izuzetno važan. I izuzetno je važan zbog toga što u bilo kojoj vrsti znanja je nužno da priđemo onom tko je autoritet za to znanje. Dakle, rekao sam već, ne možete uzeti, knjigu iz, knjige iz medicine, pročitati ih i reći ja sam sad liječnik. Ne, morate otići na ovlaštenu obrazovnu instituciju
gdje postoje autoriteti koji su apsolvirali to znanje, koji su praksom utemeljili to znanje i koji vas mogu naučiti tom znanju i koji su konačnici i pisali i dopisivali knjige, ekspandirali znanje i kroz prenošenje znanja, kroz usvajanje vještina vas vode na tom putu u tako, kako bih rekao, humanim disciplinama kao što je medicina, postoji također i koncept sustava vrijednosti formiran Hipokratovu zakletvu, jer nije samo stvar niti vještine, niti znanja, već mora biti i neki etos, neki etički princip. Tako isto i u duhovnosti. Postoji, dakle, filozofsko znanje koje usvajamo, postoje duhovne vježbe ili praksa kojom to duhovno znanje postoje utemeljeno kao naša spoznaja i postoji sustav vrijednosti koje je važno usvojiti kako bismo mogli prihvatiti to znanje. I prvi princip tog sustava vrijednosti je stavljanje u poziciju, poniznu poziciju onog koji sluša, koji se ne svađa, ne argumentira, koji sluša, ali i postavlja pitanja. Dakle, Prabhupada kaže, slijepo slušanje i slijepo slijeđenje nije dovoljno. Osoba mora slušati, služiti učitelja, dakle, biti u raspoloženju služenja, koje se očituje najprije kroz prepoznavanje da ova osoba me može voditi, dakle, to je pristanak, dakle, to nije, kako bih to rekao, slijedba u kojoj je neko dominantni autoritet i onda svi ko pačići slijede to. Ne, ne, nego mi prepoznajemo da ova osoba je toliko uzvišena u svom djelovanju, u svom karakteru, da ja želim usvojiti taj sustav vrijednosti koji živi ta osoba i stoga prepoznajem da me ta osoba nadahnjuje i zato prilazim toj osobi kao učitelju. Prepoznajem da ta osoba ima znanje, da je utemeljeno tom znanju, da živi to znanje i da može ukloniti moje sumnje. I stoga prilazim takvoj osobi kao učenik i dajem joj dopuštenje da me vodi na duhovnom putu. I Arjuna je pristao na to. U ovom kontekstu je olakotna okolnost što su Arjuna i Krišna i prijatelji i već se znaju jako dobro. Ali također u formalnom odnosu učenik-učitelj u prenošenju duhovnog znanja u jednom trenutku mora doći do prijateljstva. Ne do sentimentalnog prijateljstva, idemo na kavu, idemo na ovo i ono, već prijateljstvo gdje učitelj zapravo, učitelju je najvažnija misija da asistira učeniku. Znači, to je njegov glavno poslanje. Dakle, meni je stalo do najvećeg dobra tog živog bića. I stoga Prabhupada u onom komentaru ranije objašnjava, jadikovanje za odjećom davljenika, a ne spašavanje davljenika je problem. Stoga, osjećaj samilosti prema tijelima živih bića, a ne prepoznavanje kako je živo biće zapravo prisiljeno konstantno se reciklirati u ciklusu rađanja, umiranja i zanemariti to, nego baviti se komforom i ugodom nečijeg tijela je potpuno pogrešno. Stoga, duhovni učitelj je osoba koja shvaća koji je najveći interes živog bića i stoga će učiniti sve što u njegovoj moći da pomogne takvom zainteresiranom živom biću da se uzdigne na duhovnu razinu svjesnosti. A učenik je taj koji diktira tempo zapravo. Ne učitelj. Učitelj je stalno dostupan, ali učenik diktira tempo. I jednako tako zapravo možemo reći da je učitelj predstavnik Boga. Jednako tako u odnosu nas prema Bogu mi diktiramo tempo, ne Bog. Dakle, naša zainteresiranost i naša želja otvara vrata do spoznaje susreta s Bogom. Ako smo malo zainteresirani, onda on je malo dostupan. Ako smo totalno zainteresirani, on je totalno dostupan. To tako funkcionira. I zapravo Prabhupada ovdje objašnjava, po uređenju prirode, čitav sustav materijalne djelatnosti predstavlja izvor problema za svakoga. S problemima se susrećemo na svakom koraku. I zato trebamo prići vjerodostojnom duhovnom učitelju koji nas može pravilno poučiti kako ostvariti cilj života. Svi vjerski spisi savjetuju nam da priđemo takvoj osobi kako bismo se oslobodili životnih problema koji se pojavljuju protiv naše želje. Oni se uspoređuju sa šumskim požarom koji izbija iako ga nitka nije podmetnuo.
situacija u svijetu takva da se životne nedaće same pojavljuju premda ih ne želimo. Nitko ne želi požar, niko ne želi potres, to sam ja dodao. Ali oni ipak izbijaju, izazivajući u nama nemir. Vedska nam mudrost toga savjetuje da radi rješavanja životnih problema i razumijevanja znanosti o rješenju priđemo duhovnom učitelju koji pripada učeničkom nasljeđu. Dakle, sama pripadnost učeničkom nasljeđu nije sve u svemu, već pripadnost učeničkom nasljeđu znači da je ta osoba apsolvirala duhovno znanje koje se prenosi učeničkim nasljeđem. Smatra se da osoba koja ima vjerodostojna duhovna učitelja zna sve. Zato ne bismo trebali ostati zbunjeni materijalnim nedaćama, već trebamo prići duhovnom učitelju. To je smisao ovog teksta. Tko je čovjek zbunjen materijalnim nedaćama? To je onaj tko ne shvaća probleme života. Takav je čovjek opisan u Brihadaranyaka Upanishadi 3.8.10. I sad Prabhupada citira sanskrit izvornog teksta. Bijedan je čovjek koji nije riješio probleme života kao ljudsko biće i koji tako napusti ovaj svijet poput životinje, bez razumijevanja nauka o samospoznaji. Ljudski oblik života predstavlja najdragocjeniju pogodnost za živo biće. Dakle, ljudski oblik života predstavlja najdragocjeniju pogodnost živog bića. Znači, u drugim tijelima su živa bića. Ali kada živo biće dobije konačno ljudski oblik života, taj oblik života predstavlja najveću pogodnost za živo biće. Zašto? Jer ga može iskoristiti za rješavanje problema života. Stoga onaj tko ne koristi pravilno ovu priliku, škrtica prema samom sebi. Dakle, škrtica smo prema samom sebi, jer sebi ne želimo najbolje. S druge strane, inteligentna osoba koja koristi ovo tijelo za rješavanje svih problema života je brahmana. Brahmana znači velikodušna osoba također. I sad je citat koji to potvrđuje. Škrte osobe pretjerano vezane za komfor života, svoje životne situacije, obitelj, društvo, zemlju, naciju itd. trate svoje vrijeme pod utjecajem materijalnog shvaćanja života. Čovjek je čvrsto vezan tim sponama. Dakle, sponama osjećaja pripadnosti, osjećaja komfora itd. Kripana misli, ili škrtica, da može zaštititi sebe i članove svoje obitelji od smrti ili misli da ga njegova obitelj i društvo mogu spasiti od smrti. Takve vezanosti nalazimo čak i u životinskom svijetu. Budući da je bio razborit, Arjuna je mogao shvatiti da su njegova privrženost članima obitelji i želja da ih zaštiti od smrti bili uzroci njegove zbunjenosti. Bio je svjestan da se iz dužnosti treba boriti, ali zbog bijedne slabosti nije to mogao učiniti. Zato moli gospodina Krišnu, vrhovnog duhovnog učitelja, da donese konačnu odluku. Iz toga se predaje Krišni kao učenik i želi okončati prijateljski razgovor. Razgovor između učitelja i učenika su ozbiljni i Arjuna sada želi ozbiljno razgovarati s poznatim duhovnim učiteljem. Dakle, Krišna je poznati duhovni učitelj. Krišna je prvobitni duhovni učitelj, nauka Bhagavad Gita, a Arjuna je prvi učenik koji je imao priliku shvatiti Gitu. Kako je Arjuna shvatio Bhagavad Gitu, biti će opisano u samoj Giti. Unatoč tome, budalasti svjetovni učenjaci objašnjavaju da se ne trebamo predati Krišni kao osobi, već nerođenom u Krišni. Nema razlike između Krišne iznutra i izvana, dakle rođenom i nerođenom. Onaj tko pokušava shvatiti Bhagavad Gitu bez takva razumijevanja je zapravo budalasta osoba. I ovim ćemo završiti današnju diskusiju. Ako ima neko pitanje ili komentar, otvaram forum za diskusiju. Zapravo, samo još zadnje riječi Arjune. Ne vidim što može odagnati ovu žalost zbog koje mi se suša osjetila. Neću je moći odagnati čak ni ako osvojim bogato kraljevstvo bez premca na zemlji. Slašću poput vlasti rajskih polubogova. S tim je Arjuna zaključio da je nemoćan i da mu treba pomoć. Ali prvi ovaj tekst prije tog je jako važan.
Da li postoji nešto što želite komentirati ili diskutirati? Ja ću vidjeti da li ovdje ima nešto. Dragi Badra Čedanja, hvala ti što nas pratiš i želim ti srca. Jedan prijatelj me pozdravlja, koji bakta koji prati. Izvoli, Klara. Sad ne znam da li si to pročitao iz teksta ili si komentirao. To sam si zapisala. Kao cilj života bi bila spoznaja apsolutne istine. Da. I sad me zanima da možeš, što znači uopće spoznaja apsolutne istine? Naprimjer, mi sad čitamo Bhagavad Gita, mi smo spoznali Krišnu kao Bhagavana i sad smo mi došli do cilja života. Pa u biti to bi značilo to. Pitanje je, pročitali smo da je cilj ljudskog oblika života spoznati apsolutnu istinu i što bi to značilo. Čitali smo da se apsolutna istina spoznaje u ta tri aspekta, a ovim zadnjim komentarom je pravo potvrdio što to znači. To znači riješiti probleme života. Problemi života su rođenje, razvoljevanje, starenje i umiranje. To su ozbiljni problemi s kojima se suočavamo. I ja često govorim da ako uzmemo kontekst da je naš život samo ovaj život, to je prebanalno, koliko smo mi kompleksni kao biće, prebanalno je da se mi nešto tu odrastamo, učimo, stječemo profesiju, eventualno stvaramo potomstvo i onda umiremo. A još je banalnije kad uzmemo u obzir da neki ljudi umru kao novorođenčad ili kao mala djeca ili kao mladići i djevojke, onda još banalnije. Uzeti da je to tako, eto, to je tako i Bog je tako odlučio. Da je to objašnjenje. To je jako, jako šturo objašnjenje koje ništa ne objašnjava zapravo. Stoga, spoznati apsolutnu istinu znači razumjeti sve to kako funkcionira život. Dakle, tko smo mi prvo? To je, i tom temom ćemo se sad baviti. Znači, ovo je sad bio uvod u drugo poglavlje, prvih 8 tekstova, i sad Krišna počinje proces obrazovanja. Dakle, Arjuna je sad rekao, ok, ja sad želim učiti, i prva tema o kojoj će Krišna govoriti je da shvatimo što znači biti vječan. Jer iz te spoznaje, ta spoznaja nam omogućuje ove više razine spoznaje koje sam rekao, a to je kako sad kad smo spoznali da smo vječni, što sad s tim? Što se s tom spoznam, ok? Shvatio sam da sam vječan, barem intelektualno, ali kako da to postane moja spoznaja koja će se odraziti na moj svakodnevni život? Mora biti nešto iza, dakle, najpovoljniji oblik života, da. Biće, a mi moramo težiti nečemu još. Još više, da. A to više je zapravo naša izvorna duhovna priroda. A ta duhovna priroda znači da djelujemo kao duhovno biće. Dakle, duhovno biće nije nevidljivo. Ono je nevidljivo našim senzorima koje imamo, dakle našim instrumentima, to se osjetila, ali kao što kvantnu fiziku ne možeš vidjeti, ali zakonitosti kvantne fizike djeluju konstantno svud, u cijelom svemiru. I oni koji poznaju tu znanost i zakonitost, oni mogu prepoznati kako djeluju zakonitosti kvantne fizike. Isto tako, kada spoznamo duhovnu znanost, onda spoznajemo da je duhovnost multidimenzionalna, da ju ne možemo percipirati instrumentima koja su opremljena za tri dimenzije, odnosno eventualno četiri dimenzije, ili te četiri dimenzije onda još možemo malo upgradeati ili kako se to unaprijediti kroz mirise, okuse, znači to sve onda proširuje tu dimenziju. Ali mi smo u 3D, 4D, vrijeme kao četvrta komponenta, ali čak ni vrijeme u kontekstu kojega mi pojmamo stvarno ne egzistira. Mi ga poznajemo kao prošlost, sadašnjost i budućnost, ali vrijeme je zapravo linearna konstanta koja iz ove perspektive, često dajem taj primjer, kad gledaš odavlje, onda ovdje početak, sredina i kraj, kad gledaš odavlje, onda sve istovremeno postoji. Znači, vi kad usmjerim ruku, onda ovdje mi je početak, ovdje je sredina, ovdje je kraj. Ali kad gledam iz ove perspektive, od gore, onda sve istovremeno postoji. Tako u principu kala čakra ili vrijeme funkcionira skroz drugačije od onog kako ga mi stvarno poznajemo. Mi poznajemo samo jedan aspekt vremena. I to nam je kao četvrta dimenzija.
plus ovo osjetilne percepcije, mirisi, okusi i osjetilo dodira, to sve pojačava zapravo iskustvo. Tako da enterodimenzionalna realnost duhovnosti se pojma duhovnim osjetilima, a duhovna osjetila dostižemo dostizanjem naše izvorne duhovne prirode. Stoga početak je da shvatimo da postoji razlika između duhovnog i materijalnog i kako funkcionira duhovno i kako materijalno, jer su jedno i drugo očitovanje božanske moći. I onda kad smo spoznali da smo duhovni, kako postati utemeljeni u toj duhovnoj spoznaji i djelovati čak i dok smo utjelovljeni u tijelu na duhovnoj razini i kako onda dostići zapravo duhovnu realnost. To je to. I to je vrlo zahtjevan proces, ali s druge strane, sama primjena ili praksa o kojoj ćemo govoriti, bhakti joge, je toliko djelotvorna da čak na najpočetnijoj razini možeš vrlo lako dobiti ta iskustva, posebno kroz kirtane ili mantra meditaciju. Vrlo lako možeš dobiti iskustvo vječnosti i da u jednom trenutku prepoznaješ da polako postaješ lišena strahova, koji su zapravo temelj nerazumijevanja naše vječne duhovne prirode, a da nisi svjesno nužno moralo niti raditi na tome. To je recimo jedan primjer, ali o tome ćemo još više govoriti. Dakle, spoznaja apsolutne istine znači spoznaja sebe kao vječnog djelića Boga, spoznaja Boga i spoznaja svog odnosa s Bogom i djelovanje u tom odnosu s Bogom. To bi bila apsolutna istina. Ispričavam se, Robert, hoćete zapamtiti pitanje? Ok, jer Klara je rekla da ima još neka pitanja, pa da ja odgovorim. Evo, možda neke zasebne konzultacije. Šalim se. Može privatni sat, besplatni. Šta sam još htjela pitati? Da li to znači da, na primjer, sad ako trebamo djelovati kao duhovno biće i nađemo se u nekoj po nas životnoj opasnosti, da onda da se toliko ne bojimo. Da, to sam rekao malo prije. Da prvi aspekt koji ti se dogodi da prestaneš strahovati. Ali to ne znači da ne trebamo zaštititi sebe u tijelu. Da, naravno. Okay. Naravno. Živo biće djeluje uvijek kao da sve ovisi o njemu, shvaćajući da u konačnici ništa ne ovisi o njemu. Aha. Imaš taj termin Mare Krishna Rakeke, Rake Krishna Mareke. Ako te Krishna želi ubiti, niko te ne može zaštititi. Ako te Krishna želi zaštititi, niko te ne može ubiti. Naravno, Krishna te ne želi ubiti, ali ako ti je vrijeme, bio sam u Ljubljani za vikend i onda je jedan prijatelj rekao kao i umro je na samom kraju svog života. Ali taj kraj života je jako različit za svakog. Za nekog je kraj života sa 5 mjeseci, za nekog s 5 godina, za nekog s 50, za nekog 150 godina. Ali uvijek umreš na kraju svog života. To je ono grunfovska izjava iz Alan Forda. Ali se ne bojiš više. Više se ne bojiš i čak i kad dođe taj trenutak smrti, proživljavaš ga skroz drugačije ako imaš viši jasan cilj. Jer strah i bol nastaju zbog vezanosti, ali kada u duhovnom znanju postanemo nevezani, onda znamo da smrt nije kraj našeg postojanja, već samo promjena prevoznog sredstva kojim se nastavimo voziti. To ok? Da. Još nešto? Još nešto kratko. Mudra osoba nije uznemirena. Da li to znači da je ravnodušna ili to ne bi bila ta riječ? Mudra osoba će u određenim situacijama, ovisi o temperamentu, reagirati na neku situaciju, ali ta situacija je neće dovesti u situaciju zbunjenosti da ne zna što će dalje u životu. Ali osoba koja je razvila brahmansku kulturu, takva osoba čak nije niti uznemirena na neki mali podražaj. Recimo primjer. Prabhupada je držao predavanje i ušao je neki čovjek i počeo vikat na njega i svašta mu je izdijelio. I Prabhupada je ostao skroz smiren i poslije su ga učenici pitali što je to bilo i Prabhupada je rekao, mora da smo bili neprijatelji u prošlom životu i da sam ga na neki način povrijedio jer drugčije
je nemoguće objasniti to. Naravno, moguće je objasniti da je čovjek pod utjecajem ludila i da ga je nešto istrigiralo i eto, tako je reagirao. Ali, da, Dira, o tome ćemo govoriti sljedeći put, jer baš tekst se bavi tom temom. Robert. Duša je vječna. Da. Mijenja prevozna sredstva. Da. Tijelo je uvijek tijelo prevozno sredstvo. Da, ali tijela su različita. Mogu biti suptilnija i grublja tijela. I tijelo je zapravo instrument, tijelo je prevozno sredstvo, stvarno ga tako Krišna naziva, jantra, rudani, majaja. Dakle, postoje više tijela, da. I Vede objašnjavaju da u ovom postavu u kojem mi djelujemo, postoje ta različita tijela koja mi prepoznajemo i vidimo oko sebe, ali također postoji i mogućnost da čak i u ovom svijetu živimo u suptilnom tijelu duha, recimo, koji ne vidimo. I jako, ja vjerujem da je taj film napravljen prema vedskom konceptu, film Duh opisuje upravo taj koncept da živo biće Atma je prisutno u suptilnom tijelu koje nema fizičku formu, ali je prisutna. I nekad možemo percipirati po određenim simptomima prisutnost nekog u prostoru. Nekad se to događa u snovima, da imamo iskustvo sa suptilnim bićima. Nekad se to događa ako nam je aura probušena intoksikacijom i životom pod utjecajem gune neznanja, onda takva suptilna bića zarobljena u suptilnim tijelima. Dakle, to je tijelo koje je sačinjeno od suptilne energije, ali živo biće ima iste želje kao i mi u grubim tijelima, ali nema medij kroz kojih može ostvarivati. I onda najčešće opsjeda druga tijela, ali postoje viši planetarni sustavi gdje postoje rajska bića koja mi isto ne možemo vidjeti svojim očima. Čak i da odemo mehaničkim putem na te planetarne sustave, mi ne bismo vidjeli život na tom planetu, jer naša osjetila nisu osposobljena za to. Tako da postoje suptilni oblici života. Dakle, na svakom planetarnom sustavu, čak i na Suncu, postoje život. Ali živa bića imaju tijela prilagođena na toj atmosferi. I u tim tijelima djeluju. Ne znam da li sam odgovorio. Jedan aspekt je zapravo, i sad, otkud to tebi? Možete postaviti pitanje otkud ta teorija. I ja samo kažem iz Veda. Sad je pitanje da li vjerujemo u to ili ne. I možemo razgovarati o tome kako dođeš do povjerenja da to što piše u Vedama stvarno stoji. Zato što postoji jako, jako puno zakonitosti koje mi možemo testirati na vlastitom životu koje stoje. I onda se može prihvatiti nekakav logički slijed da i to ima smisla, bez obzira što to ne mogu percipirati osjetilima. Jer u konačnici postoji masa stvari koje mi ne možemo u ovom svijetu percipirati. Mikrostanične organizme ne možemo vidjeti osjetilima, ali ne možemo reći da oni ne postoje. I onda kad izradimo instrument koji nam to poveća, onda vidimo, aha, fakat postoji. Tako da, to je isto tijelo. Jako male veličine, ali isto tijelo. U kojem se nalazi atma, jer inače ne bi bilo živo. Ne, baš to prvo. Duša ili neki da. Fizički neku manifestaciju tijela da. I u konačnici dobije duhovno tijelo. To je. I to duhovno tijelo je Satchitananda, dakle vječno, ne rađa se, ne umire, ne stari, puno je znanja, dakle probuđena je svjesnost i puno je blaženstva. Jer u tom duhovnom tijelu, to je atmosfera u kojem egzistira Bog. I u tom duhovnom tijelu imamo direktan pristup Bogu koji je izvor sveg zadovoljstva i to je zapravo, tu je zadovoljena potreba živog bića. To je prirodno ozračje živog bića. I ta tijela su nalik na ljudska. Nalik na sve ovo što postoji tu, ali su svi u probuđenoj svjesnosti. Dakle, u duhovnom svijetu tijelo drveta je potpuno duhovno probuđeno. Tijelo životinje je potpuno duhovno probuđeno. Ali životinja ima, odnosno živo biće ima duhovno životinsko tijelo i potpuno svjestan odnos s Bogom. I nema predatora. I nema stradavanja. Ok, još nešto? Naše duhovno tijelo koje sad imamo, ono je kao stisnuto materijom,
on je u obliku sjemena. I kako se ekspandira naša svjesnost, tako se tijelo formira. Zapravo, kako bih rekao, tijelo je formirano prema stanju svijesti duše. Kao kad ideš krojaču. Krojač ti izmjeri odijelo koje je prikladno tvojim dimenzijama. Ovdje imaš suptilne dimenzije gdje živo biće, stvarajući određene sklonosti, želje i uvjerenja, formira tijelo koje je prikladno za ispunjanje tih potreba. Dakle, želja, princip želje je bitan. I o tome će biti riječi, da stanje uma u kojem živo biće napušta tijelo, kreira njegovo, teleportira ga u takvo tijelo. Kako? Rekao si da dobijamo tijelo u odnosu... Da, pitaš ako nam je ovo prvi život. Kako onda? Ne, nego, znači, vjerojatno smo si u prošli životima već postavili ta filozofska pitanja ko smo, što smo. Vrlo lako moguće da smo si postavili takva filozofska pitanja, da. Jer ako je prvi život, onda je bio karmički, odnosno kako bi se viš to ovo evolucijski, da je životna tijela, a postavljamo ovak sat u slušama, već smo onda, znači, da, zapravo živo biće najprije dobiva tijelo brame, a onda pada u niže oblike tijela. I živih bića je nebrojeno puno. Pada pa se diže. Pada pa se diže. Nekad dobiješ tijelo brame i odmah se vratiš ponovo u duhovno tijelo. A nekad upoznaješ i druge aspekte kreacije, božanske kreacije koja se očituje kao pojavni svijet. Jer jedno i drugo je Božja kreacija. S tim da u ovom dijelu božanske kreacije si prilično u kontroliranim uvjetima. Dakle, prilično si ograničen, limitiran. U duhovnoj realnosti je sloboda, ljubav. Zvučujući gledalo, šta bi za čovjeka bilo kontrolno? Pa znači da ne možeš raditi što hoćeš. Znači, ne možeš ti raditi što hoćeš. Ti možeš misliti, u velikoj mjeri ja sam slobodan, ali ako ne slijediš zakone države, ako ne slijediš zakone prirode, znači ti možeš reći ja želim letjeti, popneš na planinu i poletiš. Pa ne možeš letjeti. I ja želim proći kroz crveno auto. Možeš probati, i koji put ćeš i proći, ali jednom nećeš. Niz takve stvari. Možeš reći ja sad ne želim umrijeti. Ali nemaš, ili ne želim ići u neko tijelo. Ja želim izabrati u koje tijelo želim ići. Strogi zakoni prirode te samo teleportiraju u tijelo koje si zaslužio. Nemaš slobodu izbora. Slobodu izbora dobivaš kad se predaš Bogu. E, onda se, znači, izgleda suprotno. Jer podčiniš se da bi se oslobodio. Ali mora biti dobrovoljno, iz ljubavi, ne iz straha. Nije kontradiktorno, ako se počinjavaš nečem što te zarobljava, bit ćeš zarobljeniji, ali ako se počiniš nečem što te oslobađa, budi apsolutno slobodan, bit ćeš ti slobodan. Da. Dakle, počinjavanje zavisi u kom smjeru se, u kom smjeru ideš. Da. Postoji ti na našem YouTube kanalu serijal Urbani Mistik i ima jedno predavanje baš oslobođenje. Što znači oslobođenje, taj koncept oslobođenja, oslobođenje od čega? Od uvjetovanosti pogrešnim shvaćanjem. A to pogrešno shvaćanje da kreira cjelokupni fizički setup u kojem mi djelujemo. Ali o tome ćemo više sljedeći put. Evo, Badar Četine piše: When Krishna is there, there is no fear. Hvala ti, dragi prijatelji, što se družimo ovako. Pozdrav svima, do četvrtka. U četvrtak se družimo, sutra je Loka Pavani online samo, i u četvrtak smo opet i online i ovako, i nastavljamo sa Bhagavata Puranom.